Nakon olimpijskih igara u Rio de Janeiro i odličnih rezultata koje su naši hrvatski atletičari predstavili tamo, bitno je istaknuti Sandru Perković i naravno Saru Kolak. Ponovno se družimo u pregršću dobre atletike ovdje u Zagrebu na 66. memorijalnom turniru Hanžeku. Tu je pregruž dobrih atletičara, olimpijski pobjednik iz Rija kada je bacanje kugle u pitanju, a kada smo već kod te discipline, bitno je istaknuti kako su se naši atletičari okupili ovdje kod Bandićevih fontana i u ovom neobičajnom mjestu bacali kuglu. Ambijent je doista prekrasan što vidite iz priloženih kadrova, a isto takav ambijent naši sportaše očekuje i na turniru. Sami sportaši istaknuli su kako očekuju veliku podršku Zagrepčana i kako im se uvijek lijepo vratiti ovdje u Zagreb. Konkurencija nikad nego jača, a evo povodom Hanžeka porazgovarali smo s njima i vidjeli što očekuju od ovogodišnjeg turnira. Nadam se da ću bacati dobro. Jako puno odličnih dečki ovdje, sva tri medaljaša su olimpijade. Biće zabavno doći ovdje ponovno se natjecati na kraju sezone. Svašta se može dogoditi, možeš baciti krivo, ali ja se nadam da ću prebaciti 22 metra. A evo cijelu godinu nekako lovim taj hrvatski rekord 20.94 i uvijek sam tu na nekih 20.50, došao sam 20.70. Puno sam to puta bacio, stvarno bi ja sretan ako mi bude dobar dan da to i ostvarim, a svaki rezultat preko 20 metara je vrhunski rezultat, tako da sam s tim uvijek zadovoljen. Reci mi, koje tebe uspomene vežu sve za Hanžek? Nije da prvi puta nastupaš. Što te veže za Zagreb i evo, upravo iz Rija imaš jednu dobru postavku da možeš tu napraviti ovo što želiš? Pa, za Zagreb najviše što mi je ostalo u sjećanju publika, koja je uvijek raspoložena, znači publika uživa u natjecanju, stvarno stvori jedan, rekli mi, dalmatinci štimung. To je nešto što je stvarno posebno. A iz Rija se nadam samo ponoviti istu formu, naime dosta sam i umoran, pa eto, šta bude, bit će. Hvala ti. Hvala vam.